Pa evo i mi smo iznenađeni. Mislim, iznenađeni smo našom igrom. Za njih smo znali da u zadnjih par utakmica igraju čvrstu obranu, da udaraju. Gledali smo njihov video. Znali smo da će to raditi. Eto, danas možda nije sve išlo po planu kako smo mi to zamislili, ali eto, slijedi nam sljedeći tjedan Lisabon i tamo moramo igrati što bolje. Nadamo se pobjedi pa ćemo vidjeti dalje kako i šta. Strašno puno tehničkih grešaka, promašaja, sedmeraca, svašta nešto. Pa da, kažem, danas stvarno evo, sve što smo pokušali, sve je išlo u krivom smjeru. Fulili smo puno zicera, puno tehničkih, mislim da je 4 penala, ako se ne varam, i eto, mislim da stoliko fulanih zicera i tehničkih greška nismo mogli do pobjede danas. Sretno dalje. Hvala vam.